Stoljetni div u srcu Slavonije, odnosno stablo Sekvoje u Slatini, pobjednik je ovogodišnjeg natjecanja za hrvatsko stablo godine. Slatinska Sekvoja osvojila je nešto više od 11.000 glasova i odnijela pobjedu između 13 nominiranih stabala. Taj slavonski div, kako nazivaju Sekvoju, star je 130 godina, a 1967. zaštićen je kao spomenik parkovne arhitekture. Jedini je zaštićeni primjerak te vrste u Hrvatskoj i jedan od najstarijih u Europi. Zbog ovogodišnje pobjede, Slatinska Sekvoja iduće će godine predstavljati Hrvatsku na natjecanju za Europsko stablo 2022. godine. Nadali se jesmo, a u petak nam je stigla informacija da je ova ideja koja je, evo, nju je prihvatio s moje strane, prihvatio direktor turističke zajednice gospodin Bosak i kandidirao ove godine ovo drvo koje je nakon 3 mjeseca evo dobilo, odnosno 4, dobilo i veliko priznanje i najpoznatije je drvo ove godine u Hrvatskoj, što znači da će iduće godine izborom svih onih koji su sudjelovali biti i predstavnik dakle u europskoj trci za europsko drvo godine 2022. Tu priču ćemo moći sad širiti dalje i kroz sve ostale sadržaje i sve ono što će se događati, a nastojat ćemo da se događa što više upravo na ovom području, jer smo do sada imali trg grada Slatine i fontanu kao mjesto događanja, gdje se uglavnom više manje sve događalo, međutim aktiviranjem i našega parka, ali upravo ovog cijelog kompleksa koji se sastoji od dvije zgrade i prirode, odnosno svega onoga što je ušlo u projekt, čini doista jednu reprezentativnu sliku grada i mislimo da će u idućem periodu mnogi doći, kao što već sada jesu potegli iz udaljenih krajeva Slavonije, da vide zapravo što se to događa u Sekvoji, što Sekvoja je, da se tamo slikaju, da nauče nešto o drvetu, o braći i sestrama Sekvoje, odnosno gigantima u prirodi, ali isto tako i da ih ugostimo kroz ono što Slatinčani jesu, a to je prije svega dobri domaćini.